Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju prema svjetlima Pariza. Naša današnja gošća je Ana Marija Govorčinović, naša najbolja kašica na mirnim vodima. Evo, Ana Marija, hvala ti što si došla u emisiju i što si našla vremena sa nas. Hvala vam na pozivu. Evo, mnogi sportaši kažu da je najteže ostvariti olimpijsku normu, da to doista zna stvarati pritisak. Uh, kako se to tebi činilo za Tokio, pa si uspjela na Tokiju, pa sad evo ispunjena je već i za Pariz. Da, uh, za Tokio je bila ispunjena norma na dodatnim europskim kvalifikacijama, to znači dva mjese, doslovno dva mjeseca prije uh, samih olimpijskih igara, tako da nisi ima, ajmo reći, nekakav normalan tijek uh, planiranja treninga, a cilj za Pariz nam je bio da se plasiram godinu dana unaprijed, dakle na svjetskom prvenstvu i jednostavno da bi ja imala mira i da bi svakako treninge mogli lijepo posložiti do samog Pariza. Mislim, to si ostvarila. Da, ostvarila sam cilj. Prije samih olimpijskih igra očekujete i europsko prvenstvo, dva svjetska kupa, ako se ne varam. To ćeš također nekako... Uklopit. Da, mislim, klopit ću to. Um... Svjetski kupović će više biti iz treninga i neću tamo opikirati formu. E, treba mi utrka, jer ja nažalost u Hrvatskoj nemam e, uvjeta da imam takve utrke jako dobre kao što imam na takvim natjecanjima, stoga tamo ću ići zapravo neku vrstu treninga raditi. E, za Europsku ću biti spremnija i naravno vrhuna će biti Olimpijske igre. Upravo ste vi nakon 37 godina osvojili prve medalje za hrvatski kaja Srebro imamo, broncu. Što očekujemo od olimpijskih igara? A dobro, to svjetsko prvenstvo je bilo u posto olimpijskoj godini. Došlo je jako puno novih cura. Naravno, ja napredujem iz godine u godinu i smatram da vrijedim za finale olimpijskih igara. A sad ćemo što će biti tamo. Kako ste se uopće odlučili na bavljenje ovim sportom? Zapravo ja sam počela u Hrvatskoj Kostenici, na rijeci Uni još pa taman prijelaz vrtić osnovna škola. I to su mi roditelji predložili, meni se to svidjelo i ostala sam u tom sportu a sada treniram na Jarunu i naravno svako ko želi doći probati, može doći. Spomenuli ste da volite trenirati na Jarunu, no često vas se može pronaći i u dolini, ne Da, e, definitivno Jarun je najbolja staza na svijetu, samo što to mnogi ne razumiju. E, stvarno volim tu bit, e, imam apsolutno sve što mi je potrebno za treniranje, e, imamo sve potrebne oznake, dakle, Staza izgleda kao staze gdje se inače održavaju svjetska europska prvenstva. A što se tiče Metkovića, tamo boravimo nekoliko dana tijekom odnosno tjedana, tijekom jeseni i tijekom proljeća jednostavno zato što tada se radi dugački trenzi, stvara se baza, a to su trenzi preko 20 km. i dobro je malo promijeniti radnu sredinu i okružje, jer Jarun je stazao dva kilometra, tako da je malo dosadno se stalno vrtit gore dolje. Evo da vas pitam što se tiče financijske potpore za taj sport, što se tiče kluba, znači što se tiče ministarstva, što se tiče Hrvatskog olimpijskog odbora. Dakle, imam apsolutnu podršku svih tih ljudi što ste vi naveli, i Saveza i kluba. I mislim da je to stvarno na jako dobroj razini. Evo ga, koliko općenito, recimo, evo, košta vaša oprema ili treninzi, koliko to košta, znam da to nije jeftin. E, kajak koji ja vesam košta oko 4000 eura. Sad ovisno malo o dizajnu i nekakvim dodacima kome šta više odgovara. Veslo je oko 500 eura, tako da nije to sad baš jako skupo ako uspoređujemo na primjer sa vesačkim čancima gdje su cifre puno, puno veće. I ja sam sad na toj razini da meni sami ti proizvođači nude svoju opremu, daju mi jer ja promoviram njih i vesam u tom čancu i sa tim vesom. Tako da stvarno sam pokrivena što se toga tiče. To je ovaj danas dok ste poznati, no kako su bili recimo ovo A Teško, dok, dok nisam stvarila Olimpijsku normu za Tokio, onaj crveni čamac što sam vesela, vesela sam ga šest godina i stigao mi je polovni, znači nije bio novi čamac, znači već je bio vesel, ja mislim godinu i pol prije mene, tako da je trebalo dugo da se dogura do ovoga sada. Ove godine i hrvatska vlada odlučila uložiti 110 milijuna eura u sport pošto se radi o olimpijskoj godini. Da li se ovo to sjeti u manjim sportovima, jel' što kažemo što se tiče karaka? Pa naravno, ovaj, smatram da je to jako velik iznos novaca i stvarno hvala im na tome i nadam se da će i svaka buduća vlada koja bude uh, imati razumijevanja za sport i da, će, i da će i dalje nastaviti ulagati u sport. Evo ga, vi ste od malih nogu krenuli sa kajakom. E, što bi rekli nekome jako razmišlja, bili se možda je obavio baš kajakom? Pa ja mislim da to je jedan jako lijep sport, jer si na otvorenom, u prirodi si, okružen si, voda je oko tebe, što, a voda uvijek smiruje, tako da je jako dobro za pobjeć od nekakve svakodnevice i mislim da je jedan jako lijep sport. Evo kako ste se odabrali ovaj, kajak na mirnim vodama, recimo niste, jeste se možda okušali u drugim vrstama? Uh, bila jesam nešto malo divlje vode proba, ali puno mi je energičnije i napetije na mirnim vodama jer mi startamo nas devet, uh, devet cura u stazi i svi krećemo u isto vrijeme i puno je napetije i puno više adrenalina ima u tome, bar meni osobno, nego u kako na divnim vodama to zahtijeva kao i svi veslački sportovi puno treninga. Koliko imate vremena za sebe kad odradite sve te treninge, pogotovo evo primjerice sad pripreme za olimpijske igre? Pa inače imam dva treninga dnevno, s, e, subotom popodne i nedeljom odmaram, e, pa sve stignem. Mislim, ja si uvijek koncipiram dan da je trening broj jedan, a onda sve što stignem napraviti između treninga ću napraviti i ću ostaviti za neki drugi dan. Tako da sve što planiram se vrti oko treninga. Evo da vas još pitam, uh, imali ste prije medalje, znači govorimo o 2021. 2022. Uh, Olimpijske igre, Tokio se ostvario, ali na tom putu je bilo i težih trenutaka, da li ste možda kad kad razmišljali odustati ili... Pa jesam, htjela sam odustati jer uh, ovo je sport uh, u kojem mislim, vjerojatno je tako i u svakom sportu gdje moraš davati jako puno od sebe, ne 100%, nego 300%, i jako je mala granica između toga hoćeš uspjeti ili nećeš uspjeti. I ja sam u jednom trenutku vjerojatno me istisa i srednja škola i fakultet i jednostavno sam se toliko davala u sve to, ali rezultata nije bilo. Uvijek je falilo nešto malo, neka mrvica da se napravi neki rezultat. I onda jednostavno sam se zasitila toga, pa zašto se ja toliko trudim kad nema, nemam ništa od toga. I valjda kad sam postala, kako da to kažem, nisam više toliko brinula se o tome, nego sam išla baš uživati u tome što radim, tako sam se postavila u glavi. Rezultati su samo krenuli sjedat. Tako da treba valjda malo prvo potrošiti živaca da bi to onda krenulo kao trofina e, sportašica Hrvatske, uvršili ste u program Hrvatskog olimpijskog odbora i Ministarstva e, obrane Republike Hrvatske. O koliko vam to znači? E, jako puno mi to znači jer e, to su jako lijepi iznosi. E, naravno, ja ne treniram ovaj sport radi novaca, ali opet jako je lijepo kad imaš e, takvu podršku financijsku iza sebe. I daje mi još veću motivaciju za radit dalje, jer zaista e, moraš prvo stvariti rezultat da bi došao tako visok nivo financiranja i ući u program vojske sa olimpijskim odborom je bilo jako teško jer kad sam ja ulazila u taj program jako malo ljudi je bilo primano i jednostavno mi je bilo jako drago jer sam ja uspjela ući u taj mali broj ljudi u taj krug malih ljudi. Sve sportašu pitam uloga trenera. Pogotovo recimo, ovo je dosta, uzmimo samo transport sport, ovisni ste samo o sebi. Koliko je tu važna uloga trenera? Jako veliku ulogu. Kao što ste rekli, treniram sama, ovisim sama o sebi i nemam stvarnog sparing partnera realnog neku curu ili nekoga, ili više cura koje bi sa mnom treniralo. A trener je uvijek taj koji je Mislim, on je meni motivacija dok ja radim, jer znam da će biti sve ok dok je on uz mene i jednostavno puno dugi niz godina već radimo, tako da je jako mi znači u treningu. Važno je, evo recimo i za vašeg trenera, da je Hrvatska ove godine i proširila te naknade, odnosno tako zvanu popularnu spor, sportsku mirovinu i na uspješni, trenere uspješnih sportaša poput vašeg trenera. Tako je. Mislim da se to trebali napraviti davno prije jer bez obzira što sportaš napravi uspjeh mislim da to, to je zapravo velik trud i rad trenera koji je u pozadini i koji je planirao sve te treninge i koji je to sve pratio i mislim da svaki trener koji čiji sportaši imaju medalju na nekom svjetskom europskom ili olimpijskim igrama da stvarno zaslužuju to jer oni su nas stvorili kad smo upravo kod stvaranja da li se vi vidite u nekoj daljoj budućnosti i dalje u sportu možda u ulozi trenerice možda u ulozi neke na nekoj drugoj sportskoj funkciji pa trenutno se ne idem kao uh, trenerica uh, ja sam završila sportski menadžment tako da bi nakon sportske karijere jednog dana stvarno htjela raditi uh, u nekom klubu ili savezu jer smatram da sam prošla jako velik uh, sportski put znam što znači biti sportaš, znam koje su potrebe sportaša i htjela bi na taj način pomagati budućim sportašima. Evo sad smo ovako nekako zaokružili priču i vratimo se onda sad ponovno e, strikno na olimpijske igre u Parizu. E, u kojim disciplinama ćete se natjecati? Evo da to možemo Da moja disciplina je 500 metara i to je jedina ženska olimpijska disciplina u kako jedno sjedu i to je moja ujedno i najbolja disciplina, tako da mi to jako odgovara. Uh, u kojoj mjeri ste evo, zadovoljni sa razvojem vaše karijere, ovo već druge sad olimpijske igre, da li ovo će predstavljati neki vrhunac, krunu ili imate još puno planova? Pa ja se nadam da ovo neće biti vrhunac jer tek sad sad došao nekakve najbolje vesačke godine i mislim da bi to još mogla gurati sigurno olimpis, jedan olimpijski ciklus. Uh, a onda ćemo vidjeti šta dalje. Jer uh, ovo ovaj je sport koji uh, zahtjeva jako puno napora, i jako puno teških treninga ima i sve dok tijelo to dopusti, ja ću, ja ću se baviti s ovim. Uh, u Parizu kakva je konkurencija, da li ima mladih lavica, ima li ovih starih iskusnih. Od, kud vidite da će doći recimo nekakva prijetnja. Pa ima svega i mlađih cura i starih cura. Uh, igre su jako specifične jer su dopustili svima koji uzmu normu u grupnim člancima mogu vesat na primjer ako neko uzme u četvercu može vesati dvosjed i jednosjed to znači da ne ide samo šest cura u jednosjedu sa svjetskog prvenstva nego će nas bit oko 50 tak na startu tako da će konkurencija biti jako velika i svaka država će moći prijaviti po dvije cure u jednoj disciplini. Tako da će biti stvarno napeto. Da li vam onda prednost to što trenirate cijelo vrijeme tu disciplinu ili možda imaju neke prednosti ovi koji veslaju u četvrcu? Pa ne, zato što sve su... Sve su olimpijske discipline na 500 metara, Znači sve, svi grupni čamci, jednosjedi, svi vesaju 500 metara, tako da je tu trening relativno svima isti. Samo što oni više treniraju u grupnim čancima, moraju više vremena izdvajati za to nego što treniraju jednosjedima. Ali princip treninga je svima isti. Koja su očekivanja od vas na nadolazećim olimpijskim igrama te u slučaju da osvojite medalju, koju biste posjetili? mislim, ja ne volim baš previše prognozirati šta će biti na nekom natjecanju koja ću ja biti. Ja ću se potruditi da dam sve od sebe, a vidit ćemo što će to donijeti. A da o svojim medalju sigurno bi posjetila svoje obitelji jer oni su ti koji najviše ulažu u mene, koji od početka zapravo ulažu u mene i tu su sa mnom i kad mi je teško i kad mi je super. Tako da oni su definitivno i pozadini svega toga. Evo, rekli ste da ne volite prognozirati oko sebe, pa možda volite prognozirati. Što biste rekli, koliko očekuje Hrvatsku medalje na ovim olimpijskim igram? Pa ja se nadam najviše do sad nego što je prije bilo. E, smatram da imamo jako kvalitetne sportaše i nadam se da će svi odraditi onako kako su zamislili i da će to ispast jako dobro. Draga Ana Marija, evo došli smo i do kraja našeg razbora. Hvala vama na pozivu. A vi, dragi gledatelji, osnite i dalje uz program sportske televizije i gledajte prema svjetljima Pariza. Doviđenje.